Nakon što je tužilaštvo proslijedilo optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i direktora službenog glasnika Miloša Lukića, čeka se odluka suda BiH. Rok u kojem sud može potvrditi ili odbaciti optužnicu je maksimalno 15 dana. Odredbama Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine propisano je da je rok za odlučivanje o optužnici do 15 dana od dana prijema optužnice. U tom periodu će sudija za prethodno saslušanje razmatrati optužnicu. Tužilaštvo Dodika i Lukića tereti za krivično djelo na izvršavanje odluka visokog predstavnika u BiH po novom članu krivičnog zakonika koji je nametnuo visoki predstavnik nakon što je predsjednik Republike Srpske potpisao ukaz o proglašenju zakona kojim se odluke visokog predstavnika neće objavljivati u službenom glasniku. Pojavile se informacije i da je tužilaštvo uz optužnicu sudu BiH predložilo i mjeru zabrane političkog djelovanja za Milorada Dodika, ali nema zvanične potvrde. Pored toga što je propisana kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina, to može značiti i potpunu zabranu obavljanja dužnosti u tom najvišem izvršnom organu Republike Srpske, dakle dužnosti predsjednika. Za očekivati je da će sud u roku koji mu je ostavljen, a to je 15 dana, proučiti sve ono što je navedeno u optužnici. Nadamo da je optužnica korektno sastavljena. Iako je ovo prva optužnica za takvo krivično djelo i ne postoji sudska praksa, to neće biti problem za pravosudne organe, navodi naš sagovornik. Advokat Milan Petković kaže da je riječ o pravnom, ali i političkom presedanu. Smatram da predsjednik ima imunitet u konkretnom slučaju. To se pokazalo i u predmetu referendum prije par godina, kada je na naredbi o sprovođenju istrage bio prvo osumnjičeni Milorad Dodik kao predsjednik Republike, pa je tada nije bila podignuta optužnica u odnosu na njega upravo zbog imuniteta. Evo sada smo imali drugu situaciju, sada je podignuta optužnica. Sud je taj koji može da odluči i da odbije ovu optužnicu. Ja smatram da je ta optužnica političkog karaktera, da ona nema nikakvog pravnog uporišta, da je predsjednik Republike pod funkcionalnim imunitetom, budući da je njegova ustavna obaveza da potpiše sve zakone koje donese Narodna skupština Republike Srpske. Dok se čeka odluka suda, vršila dužnosti direktora službenog glasnika koji je ukaz potpisan od predsjednika Dodika objavio u službenom glasniku i odbio da objavi odluke visokog predstavnika, najavio je da će nastaviti objavljivati ukaze predsjednika i to ubrzanim procedurama. Zamolit ću kabinet predsjednika Republike da nam oslobodi jednu kancelariju u Palati Republike, tako da ćemo napraviti istureno odjeljenje službenog glasnika u kabinetu predsjednika Republike i na taj način ćemo ubrzati objavljivanje svih ukaza koje predsjednik Republike Srpske donese. Milorad Dodik je rekao da će se odazvati svakom sudskom pozivu koji eventualno dobije. Podizanje optužnice nazvao je političkim progonom, obrušivši se na tužioca tužilaštva BiH, američkog ambasadora i OHR.